Bog Toni. Bog Sandra, pozdrav svim gledateljima. Pozdrav. I e, s moje strane, evo, jedna tema koju smo čak mislili da nećemo obraditi, jer nekako smo smatrali da je svima poznata, međutim, ispada da, bar po svemu što čitamo, je jako važna. Možda će čak biti jedna od gledanijih. Pa evo, e, tema je obračun plaća, iako zvuči možda dosta jednostavno i puno ljudi kaže ma daj mi samo moj neto, briga me za to kako si ti to dalje računao i kome si šta plaćao. I ti i ja, evo, kroz razgovore i tekstove koje smo pisali na blogu i komentare, mislim da zakovaramo tu ideju da ljudi osvijeste koliko to zapravo udara, ajmo reći, što njihove poslodavce i da zapravo nije to stvar koju treba gledati samo iz svojih cipela, nego treba gledati nekakav ukupan trošak. Pa evo, danas ćemo mi pokušati malo razgovarati više o tome kako se obračunava naša plaća i koji su to, ajmo reći, nekakvi omjeri kome što ide i za što jel, u našem, prije nego što mi dobijemo svoj neto na računu. Pa evo, Toni, ti imaš neka iskustva iz Švedske, kod nas se, kažem, stalno priča o toj netoj plaći, a ti si mi evo, prije snimanja rekao da u Švedskoj uopće taj pojam se ne koristi, odnosno plaća je bruto plaća i to je to. Tako je, mislim da je to nekako i puno zdraviji način, ovaj, uz ostanku bolje riječi, ovaj, gledanja na, na primanja. E, mislim da je isti slučaj u SAD-u, to je poprilično sam siguran, ali mislim da je i u veliko većini drugih zemalja, zapadne i sjeverne europe većinom se dogovara plaća u bruto iznosu zašto u bruto pa ipak to predstavlja nekakav trošak poslodavca a opet pa s druge strane radnik postaje više svjestan zapravo gdje odlaze ti novci znači na, na doprinose dakle u mirovinsko zdravstveno na poreze koliki su ti iznosi i tako dalje znači puno, e, puno smo više svjesni to tako reći zapravo ti novci idu a u nekim slučajevima možemo i optimizirati zapravo taj iznos, jel, gdje on ide, kroz nekakve porezne olakšice i tako dalje. Znači, mislim da to treba osvijestiti, ono što si rekla svi ovaj, kod nas misle daj mi, daj mi moj neto plaću i briga me ovaj, koliko ti plaćaš ili kao poslodavac, ali evo postoje nekakvi benefiti i razlozi zašto je stvarno bitno da znamo barem okvirno napraviti izračun plaće. Mislim treba reći da i kod nas zapravo kada se gleda Zakon o radu i ja kada se spomene plaća, znači po Zakonu o radu to je isključivo bruto plaća. Međutim, mi kao pojedinci možemo ugovoriti i ugovor u našem o našemu radu može stajati ugovorena neto plaća, ali onda, znači naravno, poslodavac mora napraviti takav obračun da zapravo zadovolji taj neto iznos, a onda i vidjet ćemo na svojim isplatnim listama zapravo taj nekakav bruto iznos. Bruto 1 i bruto 2, kako se to kod nas zove. Znači bruto 1 je nekakva startna točka za naš obračun plaće, dok je bruto 2 ukupni izdatak poslodavca. Znači koliko malo brinemo o tome koliki je bruto 1, toliko još manje brinemo o tome koliko je bruto 2, a o čemu jako vode brigu poslodavci. I njima je to, taj ukupni izdatak je zapravo neki trošak radnika i zato možemo vidjeti ponekad i nebulozne naslove u nove i izjave nedavno i nekih ministara gdje se kaže kao ništa se neće promijeniti ako se poslodavcima konkretno više ne da olakšica evo, za mlade koja treba nastupiti valjda od negdje sljedeće godine, ništa se poslodavcima, odnosno radnicima neće promijeniti. Da, neće se promijeniti u neto iznosu onome ko prima plaću, ali će se poslodavcu značajno promijeniti ukupni trošak plaće, pa će možda oni razmisliti o tome hoće li zapošljavati ili ne takvog nekakvog mladu osobu do 30 godina gdje je dobijao prije olakšicu. Tako da bi ja rekla, trebamo, evo, nadam se da ćemo danas malo više to pojasniti, krenut ćemo redom da bude svima jasnije, ali ajmo reći za tebe i mene, bruto, kada pričamo je ono bruto jedan, bruto plaća a dok kada na to dodamo i nekakve još dodatne doprinose koji poslodavci plaćaju onda pričamo o ukupnom trošku plaće pa evo možda da krenemo odmah redom da, da razjasnimo šta to konkretno ide pa ću ti dati evo čast da malo pomogneš u tom, u tom pregledu pa e evo pokušat ću ako ti si tu na domaćem terenu evo da spomenemo da imaš i kalkulator na, na svome blogu koji ljudi mogu besplatno preuzeti pa da si mogu e, izračunati jel, koliko zapravo e, od nekog bruto iznos, iznosa plaća ostane neto e, ili onako jed, najjednostavnije kad dobijemo poslodavca platnu listu najčešće se to radi o e, bruto jedan iznosu jel, ovisno jel negdje možda pokoj poslodavac navede, navede bruto dva ali znači jednostavnosti radi jel kada kažemo bruto rekla se samo krećemo bruto jedan iznosa E sad, šta tu ide državi, šta tu ide meni? Znači, u startu se odvaja 15% za prvi mirovinski stup. Znači, to smo već spomenuli jako puno puta. Pogledajte naše podcast o mirovinama, tamo smo to malo detaljnije prošli, ali najkraće rečeno to ide sadašnjim umirovljenicima. Znači, od toga se financira ljudi koji su trenutno u mirovini. Taj sustav je u teoriji super i u praksi odličan kad imamo barem 3, 4 ili više radnika na jednog umirovljenika. Danas je, je taj omjer ovaj, bliži 1 1, odnosno negdje 1,4 na 1 ako se ne varam otprilike tako da nije održiv, pa su unatoč tome što izdvajamo tih 15%, za umirovljenike izdvaja još nekakvih otprilike prilike 40% iz proračuna. Tako da možemo reći da mi izdvajamo i više ako smo zaposleni u Republici Hrvatskoj za trenutno umirovljenika znači ne samo tih 15% što po slovu zakona moramo odvojiti, nego još ekstra od drugih poreza što platimo također i sadašnjim jel? Ne govorim to zato jer mislim da su sadašnji umirovljenici ovaj, tu, tu nekako u ovom lancu da, da su oni krivi, nego jednostavno mirovinski sustav je neodrživ i nema, nema nekakve posebne, posebne naznaka da će biti puno bolje, ali evo to je tema o kojoj smo pričali već prije pa se neće tu puno zadržavati i onda imamo 5% još ekstra što odvajamo za vlastitu mirovinu, znači drugi mirovinski stup to je individualna kapitalizirana štenja, znači tu nešto štedimo i investiramo u određene dionice, obveznice, fondove e, i tako dalje. Doduše, i to bi se moglo raditi na puno bolji način, to smo isto komentirali, ali evo, to je barem nekakva naša osobna imovina i kao tako je treba tretirati. Znači, trebamo biti toga svjesni da je to imovina naše ime, da su to nekakvi udjeli e, u, u financijskoj imovini i da recimo i u slučaju naše e, preuranjene smrti oni su također e, nasljedivi i tako dalje znači bi sam da tih 15% posto što dajemo za prvi stup od toga nemamo praktički barem trenutno nemamo ništa jel drugi stup ipak e, investiramo za nekakvu našu, našu starost e sad kad smo odvojili za, za mirovine tih 15% posto plus 5, znači 20% posto od bruto plaće onda se gleda dalje osobni e, odbitak pa ono što ostane, uzima država e, porez na dohodak, pa evo, prebacit ću palicu tebi, ipak se ti ovaj, u, u ovom polju si puno, puno stručnija. Da, ipak ja primam ovu hrvatsku plaću, bar još neko vrijeme, jer vrlo skoro možda i neću, e, obzirom na moje ove životne planove, ali da, kao što si rekao, znači, nakon što se oduzme ti 20% za Mirovinsko, e, onda dobijamo nekakvu osnovicu i ta osnovica se onda umanjuje za takozvani osobni odbitak. E sad, svi mi zaposleni imamo pravo na taj osobni odbitak koji danas iznosi neki 560 eura. S prvim prvim trebao bi porasti na 600, što bi onda trebalo poboljšati i nekome i tu neto plaću. I znači 560, ajde računamo sada sa takvim odbitakom, jer ne znamo još, znači nije zakon izglasan da, da možemo potvrditi 100%. E, to je znači za taj iznose ukoliko ste samac se umanjuje ta osnovica za oporezivanje. Nakon što se znači umanji odbit, Slijede, slijede porezi ako imate djecu ili ako imate uzdržavane članove, onda se za svako dijete ili za svakog uzdržavanog člana povećava taj vaš osobni odbitak i tu je dosta korisno pratiti možda i ono što sam pisala ja i o čem Toni Milun često na, na, mrežama i govori i piše, a to je kako preraspodijeliti porezne odbitke, neiskorištene osobne, pardon, i porezne, osobne odbitke i odbitke za djecu i uzdržavane članove. Znači, praktično si možete tu na neki način između roditelja preraspodijeliti te osobne odbitke bitke. Ali, ako ste samac, onda tu nemate dileme, znači za 560 šezdeset eura će vam se umanjiti porezna osnovica i onda idu nekakve stope poreza koje su propisale jedinice lokalne samouprave naravno grad zagreb najviše oporezuje svoje zaposlenike, a onda svaki grad je propisao nekakve svoje više ili niže stope oporezivanja. Evo Osijek u kojem sam ja trenutno nije povećavao stope, znači stope poreza se zapravo na plaću plaćaju prema boravištu, jel? pa će porez na konkretno primijeniti stope tamo gdje vi prijavite svoj boravak. I evo, tu je isto nekakva promjena, će se nastupiti sa prvim prvim sljedeće godine, ali gradovi još nisu obznanili kakve će to stope biti, jer evo, još uvijek imaju nekakav prostor tu, na neki način država ih je primorala da će neke stope morati malo umanjiti. Jel? Pa sad, svi koji imaju recimo ispod 4200 eura bruto plaću, a takvih je jako malo, koliko smo vidjeli po statistikama u Hrvatskoj, platit će pardon, koji imaju više, ne znam, ako sam rekao, svi koji imaju Naopak, više, naopako, se rekla, naopako da da sam rekla, ima. da, <laughs> svako koji ima više od 4200 platit će ovu višu stopu, znači na razliku između znači 4200, a svi koji, a to je većina ljudi koji imaju ispod 4200 bruto plaću, ta će plaćati ovu nižu stopu. Evo, da ne zbunim dalje, prepustit ću tebi da objasniš onda šta smo dobili, a dobili smo neto, tako da, <laughs> da, da ja ne mogu da, teško se snaći ovim svim suhoparnim podacima, postocima i tako dalje, napraviti ovu temu zanimljivom, ali mislimo da, da je dosta bitna, ja? Na kraju dana mogu se koristiti kalkulatori, jer smo rekli, imaš ti svoj tako. kalkulator, evo ja, spomenula si Tonija Miluna, znači njegova njegov aplikacija Popodica i kalkulator tamo, nam može pomoći da preraspodijelimo djecu je, između roditelja, dakle da bismo dobili i tu možda nekakvu eventualnu uštedu na porezima, tako da je to isto dosta koristan resurs. Spomenula si i ovi 4200 eura bruto, znači to je ta granica jel, ispod koje se oporezuje po nižoj stopi, poviše te granice se oporezuje po višoj stopi, što si rekla, samo se razlika oporezuje, znači da ne bi neko mislio, ako mi plaća naraste na 4201 eura, ne isplati mi se. <laughs> znači, radit ću ja manje, ne, znači samo ta razlika poviše te granice se oporezuje po toj e, višoj stopi i ta granica neće biti 4200 e, eura do, do godine, nego će biti 5000 eura mjesečno, odnosno 60 tisuća eura godišnje jel, za, za, nekakva primanja. E sad, ovo sve dosta smo pričali, to je taj bruto jedan, znači od bruto jedan kad smo oduzeli doprinose za mirovinsko, kad smo oduzeli e, porez na dohodak, dobili smo naš neto, jel, za nekakvu hipotetsku osobu, baš smo gledali e, izračune prije, e, prije, nego što smo ovaj, krenuli snimati, znači prosječna bruto plaća trenutno u Hrvatskoj je 1838 eura u trenutku ovog snimanja, a neto smo dobili pomozi mi Sandra koliki je točan iznos bio 1255, tisuća da. jedna dakle dobijemo neto i sad treba biti svjestan da trošak za poslodavca nije samo ovih 1838, nego na to još ide doprinos za zdravstveno osiguranje 16,5%, posto tako da ukupni trošak poslodavca je, je i značajno viši od te cifre e sad ono što možda najviše ljudi zanima, ok, od tog ukupnog kolača, znači od onoga što izdvaja poslodavac, koliko zapravo dobije radnik, koliko država. Često ono čuje moja država uzme pola, pa nije baš pola, ali nije toliko ni daleko. Znači, po ovim izračunima, ali za, naravno ovisi o više faktora koje smo spomenuli, ali za nekoga samca, znači bez, bez djece u Zagrebu, dobili smo cifru da otprilike od bruto dva iznosa znači što poslodavac izdvaja za radnika država dobiva oko 40%, posto znači, kroz zdravstveno mirovinsko porez na, na dohodak a radnik sam dobiva oko 60% posto e, u smislu neto plaće odnosno ako uračunamo tu i drugi stup e, koji smo rekli da je ipak naša osobna e, imovina onda ipak radnik prođe malo bolje znači otprilike 63% posto e, od ukupnog kolača dobije radnik 37% posto e, dobije e, država ali evo, treba imati na umu da postoje sad tu i nekakve i olakšice i tako dalje, pa evo, možeš ti Sandra se na to osvrnuti. Da, ovaj tvoj primjer je za osobu samca. Sa tu, znači, puno ovisi jel koliko imate djece uz članova koliko je visina tog bruta. Znači, ovo što imaju veću plaću se agresivnije oporezuju pa je manji čak udio jel neta u ukupnom iznosu. Tako da trebate po meni uzeti svaku svoj, svoju osobnu situaciju. Spomenuo si da sam ja objavila i taj kalkulator, ali postoji i kalkulator na ne znam, RERIF koji ja koristim ili moj posao ja mislim da si ti koristio. Znači to su isto neki kalkulatori, ono dostupni, doslovce u Google tražilici, ukucajte i naći ćete i napravite si taj izračun i pogledajte u ostalom svoje isplatne liste od poslodavca koji su naravno dužni vam dati, jel? Da tako da si to malo pogledate i da savladate to i da kad vas neko pita znate koliko ide za što. Ono što si rekao, postoje znači tu sad neke olakšice, jedna od njih je za one sve koji imaju bruto plaću ispod 1300 eura, oni će dobiti olakšicu na uplatu mirovinskih doprinosa u prvi stup, znači to je država propisala prošle godine, urekli smo da će se ukinuti ova olakšica za mlade zaposlene, znači poslodavci će morati sada plaćati doprinose za zdravstvo koje prije nisu za osobe koje su mlađe od 30 godina, znači praktično se kao što smo na početku rekli, samim osobama se u neto iznosu neće ništa promijeniti, ali će poslodavac zapravo imati skupljeg radnika od 1.1.2025. I još jedna odredba, prilično kontroverzna, je bila vezana uz na oslobođenje poreza na dohodak, ako se ne varam, za ljude koji su boravili najmanje dvije godine u inozemstvu i sada sljedećih pet godina recimo kad bi se vratili u hrvatskoj bili bi oslobođeni plaćanja poreza tako da tu postoje nekakve uvijek ja bih rekla svake godine država dođe s nekakvim ono paketom iznenađenja koji ne bih rekla značajno mijenja iznos ne bar neto plaća koje ljudi primaju ali značajno komplicira ljudima koji rade obračun plaća u firmama i znam da o njih boli glava, pogotovo. Evo, pričamo sad, već smo u 11. mjesecu, još uvijek ne znamo jel, na primjer te stope oporezivanja koje će gradovi propisati, ako će ih mijenjati i kad će ih mijenjati. Znači, ljudi koji rade u računovodstvu tamo se sigurno, odnosno u obračunu plaća se sigurno hvataju za glavu zato što evo nikad nemaju ni jednu, ni jednu Božići novu godinu na miru upravo zbog tih promjena koji samim ljudima ne donose nešto puno, evo tako da mislim da je puno važnije da osvijestimo i zašto smo snimali današnju epizodu da osvijestimo koji to komad kolača nazovimo tako ide državi a koji ide nama i da taj ukupni iznos troška koji poslodavac Plaća nije zanemariv u odnosu na naš neto. Znači da se jako trebamo interesirati šta i na koji način se upravlja našim novcima koji se uplaćuju u mirovinsko. Primarno ovaj novac koji se uplaćuje za nas ili za naše buduće mirovine, što je još uvijek ovih mizernih pet posto kao što si rekao na početku, ali isto tako i zdravstveni doprinos. Evo, mene osobno frustrira koliko, bez obzira što možda ne ide direktno iz mog bruta, nego je to nešto što se zove doprinos na plaću, jer poslodavac ga plaća, ide u neki zdravstveni sustav, ogroman iznos novca svakoga mjeseca iz naših plaća, a ja osobno ne vidim te pomake, ajmo reći, u nekakoj e, zdravstvenoj zaštiti, odnosno vidimo da zapravo situacija sve gora i gora, jel? Da ne, od, od soft, softvera koji ima svako malo Padne iz sustava do, do nekakvih lista čekanja od šest mjeseci ili godinu dana. Znači, neki red koji bi taj novac koji tamo uplatimo trebao donijeti ne, do, ne događa se. A sad pogotovo i možda i da govorimo i o kompenzacijama tih liječnika koji onda odlaze u inozemstvo. Tako da, rekla bih, puno toga ima, puno tog novca koji se izdvaja i za kojeg mi trebamo na neki način to osvijestiti da je naša na neki način odgovornost isto tako da vodimo brigu šta se s tim novcem radi. Da ne govorimo i iznosi poreza jel, koji se uplaćuju jedinicama lokalne samouprave pa da vidimo što je, koliko su teh cesta izgrađeno, vrtića, škola ili, ili nešto drugo. Tako da priča o netu je po meni priča ono nekog doba u kojem se nismo morali brinuti o svojim financijama, ako je to ikad bilo, bilo doba, ali možda u doba kad smo znali neki višak odnos u banku, možda i dobiti neku kamatu, nismo se morali previše brinuti, jer je država generalno brinula kako god da je. Međutim, sad bi ja rekla puno veći teret odgovornosti na nama i onda je po meni u redu i da se više posvetimo ovoj tematici. Da, ovaj, kažeš puno, puno se izdvaja na račun tih poreza i doprinosa, ali barem sustav ne funkcionira kad je puno. To je to je nekako ono zaključak. E, ako mogu napraviti još jednu paralelu sa Švedskom. Znači, bila jedna anketa, ne znam, bila samo na području Europe ili globalna, ali Šveđani su bili jedini koji su rekli da bi izdvojili više za porez, ako bi to imalo pozitivan efekt na društvo. Znači, ako bi to značilo bolji ne znam, zdravstveni sustav, infrastrukturu i tako dalje, znači jedini su koji su bili ovaj, voljni izdvajati više, jer ono ipak vide da to što izdvaju, ti novci ipak idu negdje. Jel? Hrvatska možda, ovako kad gledamo sam taj porez na dohodak, možda on nije toliko visok kad gledamo jel, koliki su osobni odbici i tako dalje, znači ne ide tu toliko, ali doprinosi su poprilični, jel? znači to mirovinsko, zdravstveno i tako dalje, možda tu nekako najveći problem i tu prosječan radnik izdva jako puno, ali bitno opet napomenuti, to smo već par puta spomenuli u prošlim podcastima, znači u Hrvatskoj ipak postoje nekakvi načini, to jest modaliteti rada koji se puno niže oporezuju, znači evo to su bili recimo kratkoročan najam nekretnina, jel, koji će sad ipak oporezivati malo više, pa onda je to samo znači nekakvi paušalni obrti i slično, dakle to su nekakvi načini na koje zapravo radnik ako je samo može plaćati puno, puno manje davanja, znači kroz poreze i doprinose državi, nego da je zaposlenik i na kraju investiranje. Znači, već smo više puta rekli da je Hrvatska za investiranje porezno vrlo optimalna zemlja. E, tako da, evo, treba, treba i na to misliti, gledati onda, evo, ako smo već možda zaposleni, ne planiramo se samo zaposliti, tako dalje, bar da možemo dio tog neta o kojem svi pričaju uposliti kroz investiranje, pa da ne moramo još i tu dodatno dodatno plaća porez, jel kao što bi da smo te novce potrošili, pa bi opet državi dali kroz PDV 25%, znači to je još jedan porez koji niti ne ali koji država opet na kraju e, više-manje dobije jel, od, od tog neta tako da evo postoje načini kako, kako se to optimizirati da ali plaća je plaća jel Dogot je san svakog mladog čovjeka da radi u državnoj službi a i državna služba sad bolje nagrađuje što je paradoksalno nego privatni, <laughs> privatni sektor e, dotle će o, o ipak ono malo bit ljudi koji će se odlučiti na, na nekakvi samostalni put mada kao što si rekao tu postoje tu postoji prostor da se taj porez stvarno e, smanji do maksimuma e, kako bi se, a što je po meni u redu da se što više ljudi okuraži na neki način da krene u neki vlastiti biznis i da kroz to i stvara nekakva radna mjesta kao što vidimo tamo ta stvaranje radnih mjesta kroz državne službe je ovaj ne, ne donosi nekakvom bruto nacionalnom proizvodu dok ono što se stvara privatni sektor ipak financira sve to skupa tako da evo, ja mislim da smo dosta, ne znam jel bi ti što još dodao, da ne zakompliciramo previše plaća. Da. Zapravo obračun je vrlo jednostavan, ne treba puno o njemu, ali možda samo osvijestiti koliko su to zapravo veliki iznosi. Tako je najbitnije to osvijestiti. Ne moram ulaziti te brojke sami, možemo koristiti kalkulatore. Poslije sad još nekakvi detalji koje nismo spomenuli, recimo da, da, mlađi do 30 godina za njih poslodavac ne plaća zdravstveno osiguranje ili ako imamo postak invalidnosti pa ćemo opet imati tu nekakve olakšice, ali evo nekako smo se trudili za prosječnog radnika ili koji zarađuje otprilike prosječnu plaću napraviti barem na računicu da dobijemo barem pojam o tome koliko ide državi, koliko ide meni i što ja mogu e, o, tome, o tome napraviti, to jest kako to optimizirati. Pa evo, ja bih se još samo dodat, dotakla, mislim da ćemo i komentirati ili to zaslužuje po meni možda čak i jednu posebnu epizodu, su ti neoporezivi primici. Kad smo na početku pričali o tome kako velik broj poslodavaca e, manipulira, kada se ugovori neto, manipulira na neki način da se ti zapravo neoporezivi primici iskoriste u kontekstu jel isplate neto plaće što ja smatram groznim i, i, i sigurno ne pozdravljam tu praksu ali je to recimo jer je to zamišljeno kao nekakav dodatna mogućnost poslodavca da nagradi svoje dobre zaposlene ili da im da nekakve što božićnice što uskrsnice znači da nagradi ljude kroz godinu a da se taj iznos ne oporezuje onda je žalosno da se takav neki iznos onda iskoristi za, za isplatu nekakve neto plaće tako da gdje god možete razgovarajte i ugovarajte bruto plaću a poslodavci koji se bave ovakvim rekla bih praksama njih je najbolje izbjegavati i što prije od njih otići ako, ako ne vidite da tu ima promjene jel ako je moguće naravno e, tako da o, pogotovo i ovoj preraspodjeli e, osobnih odbitaka što smo pričali mislim da tu još ima tema ali evo da više ne duljimo mislim da smo za danas dosta, e, dosta potrošili vremena na sa, samo obračun pa ćemo evo nastojati u nekoj drugoj epizodi malo više tako, evo, da nas ne zavrti o svih broj, brojke ovaj, u glavi, ćemo ostaviti nešto i za drugi put, a vi nam pičite u komentarima koje druge teme želite da obrađujemo. Još ćemo se malo zadržati na ovom obračunu odnosno ti na primicima. U budućnosti ćemo se malo više fokusirati na investiranje. Znamo se da je to svima najzanimljivija ovaj, tema, tako da evo, bit, će, bit će, tu materijala. Je. Dobro, hvala svima još jednom i vidimo se uskoro u sljedećem podcastu. Pozdrav. Pozdrav.